Mnogi će reći da ministri trebaju otići kada nešto ne štima u njihovu resoru, ali mnogi su možda i prije Kujundžića trebali otići kada je u probleme upao Imunološki zavod. S nama je Vedran Čaršić, ravnatelj upravo njega, Imunološkog zavoda. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ja sam rekla da su možda neki trebali otići i prije, jer nešto što se zove Imunološki zavod trebao bi postati prema mnogima, dakle, nacionalni interes. To se dogodilo, nije. Gdje je Imunološki zavod danas? Da, imate pravo da se nešto odradilo prije, ne bi se moralo raditi danas. Međutim, ja sam sretan da se, evo, bit će mi uskoro za 2 tjedna godinu dana kako sam tu, mogu sa sigurnošću reći da smo najteže stvari napravili, da smo zapravo na dobrom putu revitalizacije Imunološkog zavoda. Ne u onom opsegu kao što je on nekad radio u onim zlatnim danima, ali kao što nije ni propao, barem posao propao u jednom trenutku, tako se ne može ni u jednom trenutku obnoviti taj posao. Mm-hmm. Međutim, radimo, idemo korak po korak. Ja sam donio tu neke materijale, stavio sam ih na stol, ne zato da ih čitam, nego samo da vidite što smo otprilike do sada pripremili. I ovdje na jednom papiru imam 17 točaka koje treba napraviti da bi došao do faze revitalizacije poslovanja Imunološkog zavoda. Sad sam zeleno označio 5. točku. Uh-huh. Tako da je to mukotrpan posao. Uh-huh. Zapravo najviše ovih papirnatih stvari mi moramo pripremiti, cijelo poslovanje i tako dalje, koje nije jednostavno, to je poslovanje, odnosno proizvodnja koja je jako striktno regulirana u svijetu i upravo zbog toga moramo puno predradnje napraviti, ali ih radimo i usudim se reći da smo najteži dio prošli, da smo prešli onu točku s koje više nema povratka. Napokon su svi nekako stavili glave skupa. Uh-huh. I mislim da ovog trenutka imamo dobru osnovu da krenemo dalje. S obzirom da ste na 5. točki, činilo nam se prije te 5. točke dosta izgledno da će doista Imunološki zaključati sva vrata, što kažem, što bi bila stvarno tragedija s obzirom na vrijednost koju ima, na proizvod koji ima. Dakle, ono što radi Imunološki zavod, mislim da je malo toga poznato javnosti, dakle, na cijepiva i na plazme, na sve ono što proizvodi, što izvozi van, možemo li onda, dakle, govoriti da je riječ o tvrtki od nacionalnog interesa? Apsolutno, upravo ste spomenuli, plazma je nešto što je od nacionalnog interesa. Virusna cjepiva su nešto što je od nacionalnog interesa. Na kraju krajeva je ta samodostatnost od nacionalnog interesa. Proizvodnja proizvoda protiv ugriza zmija, uh-huh, otrovnice, bi trebala isto biti od nacionalnog interesa. Uh-huh. To su sve proizvodi kojih ne trebate možda puno, ali ih trebate. Isto tako, to je jedna proizvodnja koja je visoko zahtjevna i kroz koju vi možete zapravo i razvijati biotehnologiju koja je danas na neki način neophodna, barem u većem dijelu zemalja koji žele kreirati nekakvu politiku proizvodnje. Tako da imamo, možda bi bilo puno teže to sve skupa napraviti da nemamo sirovina. Rekli smo plazmu imamo, ali od plazme ćemo možda malo kasnije, to je jedan drugi par rukava. Ovog trenutka je najvažnije da počinjemo revitalizirati, odnosno pripremati proizvodnju virusnih cjepiva. Jer matične sojeve virusa imamo, to je u državnom vlasništvu i to je zapravo neophodno. A osim toga treba znati da naš soj koji imamo za cjepiva protiv ospica je jedan vjerovatno najbolji soj u svijetu. I zato nije ni čudo da je predmet interesa mnogih zainteresiranih. Mm-hmm. No, kažem, ponovo srećom u državnim rukama i mislim da smo prošli onu fazu kad je postala opasnost da ti sojevi budu obezvrijeđeni. Ne želim biti zločesta, ali evo sad tu ste godinu dana. Jeste li dobili dojam da je netko možda namjerno zbog nekih interesa želio uništiti Imunološki zavod? Pa početi privatnu proizvodnju. Pa evo, umjesto odgovora, ja ću vam reći, ako imate sirovinu, ako imate sirovinu za između 600 i 800 godina proizvodnje nečega i razgovara se koliko to vrijedi. Uh-huh. Ako jedna ampula vrijedi, ako prodajete preko Svjetske zdravstvene organizacije, 0,6 dolara, a na tržištu je cijena i po 2 dolara, a mi smo u stanju u ovim starim pogonima, kad ih rekonstruiramo, proizvoditi, ovisno o žetvi, kako se to kaže, između 40 uh-huh. i 80 miliona doza cjepiva godišnje. U nekim potencijalnim, bar i nadam se, ne samo potencijalnim novim prostorima, oko 200 miliona doza cjepiva. Uh-huh. I možete plasirati na svjetsko tržište jer je potražnja veća od proizvodnje. Onda računajte, neka sad bude ovih 50 miliona doza cjepiva godišnje u ovim pogonima, neka bude po pola dolara. To je 25 miliona dolara uh-huh. čiste proizvodnje nečega što možete plasirati na svjetsko tržište. A postoji jedna analiza, dostupna je i u javnosti je dostupna, koja je rađena svojedobno dok su se raspravljali modaliteti kako će se revitalizirati, odnosno šta će biti sa Imunološkim zavodom, gdje je samo ta, ajmo reći, te zalihe cjepiva matičnih sojeva su procijenjeni na 29 miliona
kuna. Strašne novce. Zaboli čovjeka glava. Ali osim novaca imate puno nešto vrijednije, a to su ljudi, dakle vrhunski stručnjaci. Spomenuli ste proizvodnju cjepiva za ugriz zmije i slično. Kada bi došlo do potrebe, zapravo potreba je već tu, kažu, zbog ovog koronavirusa, da Hrvatska ne treba biti zabrinuta. Evo, vidjeli smo malo čas u našem programu i konferenciju sa novinarom u Ministarstvu zdravstva, gdje je bila i predstavnica Svjetske zdravstvene organizacije. Koje je vaše mišljenje oko ovog virusa? Ima li straha za Hrvatsku, ali općenito može li se, dakle, doći do cjepiva koje može sputati virus, obzirom da kažu da virus mutira? Da, virus mutira, pa samim time i ako se on promijeni, onda više to cjepivo u većini slučajeva ne vrijedi. Međutim, s druge strane, svijet je danas globalno selo i moramo biti svjesni toga da će se vrlo brzo opet negdje nešto pojaviti. S treće strane, pročitao sam jednu jako dobru izjavu jednog od priznatijih svjetskih epidemiologa američkog, mislim da se Brown preziva, koji je rekao: nemojte paničariti osim ako niste plaćeni da paničarite. Hoću reći, vrlo brzo se, i to sam isto negdje pročitao, vijesti se brzo šire, kako su Kinezi vrlo brzo zapravo genom izolirali i to su preduvjeti za stvaranje cjepiva, prvi preduvjeti. Međutim, isto tako, to je preduvjet za stvaranje dijagnostičkog tula da možete prepoznati, odnosno postaviti da je taj virus uzročnik toga, pa se danas vrlo brzo može sad to i potvrditi. Sad, pitanje je koliko je tih slučajeva bilo prije nego što se to može potvrditi, ali obzirom da smo relativno rano došli u fazu da možemo potvrditi uzročnika, tako će sad taj broj eksponencijalno rasti. Koliko mogu, liječnik sam, pa sa te strane koliko su mi dostupne ove informacije, a pitali ste, smatram da ne treba baš takva panika kao što se to sad u ovom trenutku čini. Međutim, svakako treba se držati mjera higijenskih koje su jasne, koje su čiste, jer to je zapravo virus koji je prisutan i prije, to je sličan virusu prehlade, samo je malo mutirao i u tome je zapravo problem. Dobro, i čini se da Kinezi dosta promptno tu rade. Evo, vidjeli smo, bolnica niče za 4-5 dana, proizvode maske, dosta rade na otkrivanju cjepiva koje bi pomoglo. Neki su već pacijenti izliječeni, iako je i velik broj, preko 1300 pacijenata preminulo, ali moramo voditi isto računa o tome koja je populacija njime bila zahvaćena. Dakle, evo, rekli ste da straha za Hrvatsku nema. I još samo za kraj, dakle, vratit ćemo se ponovo za imunološki. Kada očekujete da bi imunološki mogao doći? Sad malo ćemo proročanski zvučati na fazu jedne respektabilne tvrtke koja može poslovati, dakle, bez dugovanja i riješiti se ovog nagomilanog svega što je bilo iz zavoda. Da dođemo u fazu proizvodnje, treba će nam oko 2 godine. Ja to govorim zadnjih mjesec i pol i to i dalje stojite 2 godine. Vidite da idemo korak po korak. Kad dođemo do faze kopanja, da tako velim, odnosno građevinskih radova, onda je već to prilično jednostavno. Mi paralelno, da bi došli do toga, mi zapravo paralelno radimo određene predradnje. Usklađujemo se i imamo savjetodavne sastanke na Agenciji za lijekove i medicinske proizvode, tako da točno znamo što moramo i kako moramo prilagoditi tu proizvodnju. Osim toga, nekad se gore i tu proizvodilo. Mi sad ne idemo na livadu pa ne stvaramo nešto od nule. Znači, postala je proizvodnja, treba ju osuvremeniti, da se osuvremenilo nekad, ne bi to trebalo raditi danas. Znači, trebamo ju osuvremeniti i jednostavno iskoristiti ona znanja koja imamo. Spomenuli ste u jednom trenutku ljude još imamo, ali sve manje i manje onih koji su nekad proizvodili. Srećom, još uvijek imamo kor ljudi koji znaju, koji imaju tehnologiju. Tehnologija sama po sebi nije toliko zahtjevna. Tehnologija proizvodnje virusnih cjepiva, ali zahtjevni su uvjeti. Zahtjevno je postići uvjete koji se trebaju postići da možete doći do konačnog proizvoda da bude dovoljno čist, da tako kažem. Ništa, nakon točke 5 na točku 6. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala lijepo.